pola runde prošlo, da, čuli smo, pola runde, Stipu drži. Drviša, pola runde i sad je dobar uspio lakat, dati jedan udarac, Mirko. Dobar jedan lakat Mirka sa poda, točno u onom naletu, više prema dolje, Mirko putio svoj lijevi lakat. Evo još jedan udarac. Pokušaj Gata Gatame, a sa Mirkove strane. Kao što sam rekao, dosta komotan, dobro se osjeća, čim pokušava raditi ove stvari, osjetio je da... Nije uspio se ustati, još međutim, dobar lakat, lakat dobar. I vraćaju se više evo, manje i otvorio je, s ovim laktom je otvorio Išija. Da, to je, zadnjim... to je krv koja kapa sa Išijevog lica, to je bio onaj zadnji udarac laktom koji je očito sjeo u čelo i to ne spada u one udarce koje je sudac objašnjavao da su zabranjeni. Zabranjeni su vertikalni udarci laktom, znači dozgo prema dolje ravno. Krv po licu, po tijelu. Ne moguće zaustaviti tu krv, ona curi, taj vazelin ne zaustavlja krv, oni mogu samo pokrpati malo ranu, ali... Šivanje nije dopušteno. Šivanje nije dopušteno. Ali i dalje će ta krv curiti, vidjet ćemo koliko će zapravo oni to tolerirati. Možda čak prekinu borbu, radi te posjekotine. A mislim, sve vodi prema tome jer ovo ne vidim doista kako bi zatvorili, jer to je očito rez. Ne vidi se točno koliki, s obzirom da je u ovom dijelu vidi se odavdje, evo, gdje je kosa. Ima nekih 5 cm. Gotovo. Gotovo. Mirko gotovo. Pobjedio i bravo osvojio za Mirka. Pojas i Nokia Genom Fighta. Još jedan pojas u njegovoj zbirci. Čestitke Mirku. Bravo za Mirka, ovo je stvarno fini uspjeh jer Satoshi Ishii, osim što je bio branitelj ili vlasnik ovog pojasa, je i borilačka marka u Japanu i